Postoje datumi koji teže padaju ako ih provodiš sam. Nekada nas obaveze udalje od onih koje najviše volimo. Ali istinska ljubav ne priznaje daljinu kao prepreku. Ona je odluka da budeš prisutan, čak i kad te nema, čak i kad vas dijele kilometri. Jer kad ti je nešto važno, ne prepuštaš to slučaju. Tražiš put koji je siguran, put kojem vjeruješ. Tražiš nekoga tko razumije što nosi, nekoga tko razumije da svaki osmijeh ima svoj razlog zašto. Jer povjerenje se ne gradi riječima, nego obećanjima koja uvijek stignu na pravu adresu, u pravom trenutku. Beskonačno pouzdana, to je ljubav kakvu svi želimo, to je pošta kakvu svi želimo. Hrvatska pošta, Mostar.